Varaždinskoj areni 24. travnja održano je zanimljivo predavanje o sportskim ozljedama. Predavanje je vodio tim od 6 liječnika specijalizanata ortopedije i traumatologije Opće bolnice Varaždin. Liječnici su osmislili i proveli akciju Sportska M edukacija volonterski na svoju inicijativu. Sad, otkud ideja? Ideja je otkud da svaka ozljeda koja se dogodi je halo, to i to je. Od onih najbanalnijih do ozbiljnijih. E sad je cilj da ove banalnije ozljede svedemo na liječenje kod samih sportaša. Znači oni sami mogu puno toga riješiti kod kuće ako znaju, a ne znaju jer ih se ne educira. Sad se javila da je ideja da se tu educira. Prvo predavanje održao je Igor Breški koji je pokazao važnost prve pomoći na terenu. Tema drugog predavanja koje je održao Mario Brljak bila je zbrinjavanje rana. O ozljedama gležnja nešto je više rekao Siniša Fučkar, a o ozljedama koljena Tim Šinjori. Predavanje o ozljedama ramena održao je Marko Labas. Posljednje predavanje održao je Hrvoje Stepančec. Naveo je česte ozljede u dječjoj dobi, kako postupati kod ozljeda te kako ih spriječiti. Danas je mobitel izvor svega. Ukucate dijagnozu koja vam je upisana u bolnici, dobite masu informacija. E sad treba iskristalizirati koja je od tih mase prava informacija za vas. E sad se mi trudimo da ljudima objasnimo ukratko šta je ozljeda, kako liječiti, da nas zatraže za savjet, a onda mogu i oni koristiti mobitel kad znaju ciljeno šta koji je isto, to jest doći do informacije. Cilj je bio upoznati zainteresirane, prvenstveno sportaše, o učestalim ozljedama u sportu. Na predavanju su liječnici pokazali kako djelovati preventivno da bi se broj ozljeda smanjio te kako pružiti prvu pomoć. Predavanja su trajala po 15 minuta i cijeli je događaj u prepunoj dvorani arene prisutnim sportašima, rekreativcima, učenicima i ostalim zainteresiranima bio vrlo zanimljiv.